Poštovani gledalci, dobro jutro, pratite Nedimovih 5 minuta. Ponovo se vraćamo u proljeće, mnogima možda i jesen, ali temperature zraka su opet još ovoga jutra koliko toliko tople. Jutro se najhladnije na Bjelašnici uobičajeno sa 4 stepena, a najtoplije na području Bijeljine, Mostara i Neuma sa 16 stepeni Celzijusa. Ovoga jutra glavni grad se našao među toplim gradovima u društvu onih toplih i temperatura zraka iznosi 14 stepeni Celzijusa, što je svakako iznad višegodišnjeg prosjeka. Međutim, u noći došlo je do prodora hladne frontalne zone koja se sada premješta dalje od naših krajeva, ali upravo hladna zračna masa se postepeno spušta u naše krajeve, tako da danas ne očekujemo ni približno visoke temperature zraka koje su vladale kao što je to bio slučaj u protekla dva dana kada su nerijetko temperature zraka dostizale 30 stepeni Celzijusa. Čak šta više u pojedinim područjima Bosne i Hercegovine, kao što je recimo na području Doboja, jučer je oboren apsolutni rekord po pitanju temperature zraka sa izmjerenih 31,6 stepeni Celzijusa. Prethodni rekordi bili su iz 2003. i 2012. godine. Ove godine na području ovoga grada je oboreno. A svakako impozantna činjenica jeste da su 4 grada u Bosni i Hercegovini jučer zabilježili temperaturu iznad 30 stepeni, tačnije 31, koliko je bilježeno u Tuzli, Brčkom, Doboju i Gradačcu. Kada govorimo o temperaturama zraka koje se bilježe u protekloj sedmici, one su bile uzrokovane utjecajem južne visinske struje koje dolazi sa područja Sjeverne Afrike, tako da u naše krajeve je non-stop pritjecala topla zračna masa. Sada, upravo suprotno, hladna frontalna zona se premjestila prema istoku, a nama se otvorilo zapadno i sjeverozapadno visinsko struje, odnosno hladniji vjetrovi koji su sa pripadajućom sjevernom komponentom, takozvani sjeverac, koji spušta temperature zraka u našim krajevima. I generalno danas će biti 10 do 12 stepeni hladnije u odnosu na jučerašnji dan, s tim da moramo spomenuti da pljuskova će najviše biti danas u centralnim istočnim i na istočnim krajima kao i na području Hercegovine, dok nešto malo manje oblačnosti, ali dalje je mogućnost za pljusak će vladati na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Ipak, sve u svemu, u cijeloj zemlji prevladavat će uglavnom promjenjive vremenske prilike, tako da posuda se mogu očekivati pljuskovi. Što se tiče temperatura zraka, danas najviša dnevna temperatura je između 13 i 18, a na jugu zemlje do 22 stepena Celzijusa. Dakle, kudi kamo primjerenje u odnosu na protekle dane koje je obilježila nadprosječna toplina, da ne kažemo vrućina. Ipak, aprilska vrućina, kao što možemo i sami sada odgonetnuti, ona neće više potrajati, čak što više ni u narednih 7 dana ne prognoziraju se visoke temperature zraka, a promjenjive vremenske prilike nam dolaze ponovo u nedjelju utjecajem Dženovske ciklone koja se približava našim krajevima, donosi novu destabilizaciju atmosfere i polako ide južnom putanjom uz Jadran prema istoku, donoseći padavine koje će biti naročito uporne u nedjelju i ponedjeljak. A nakon toga, odmicanjem na istoku, i dalje će se zadržavati nestabilna zračna masa nad našim područjem, iako će atmosferski pritisak ojačati i blago stabilizirati atmosferu u našim krajevima, no neće biti dovoljno da se zadrži potpuno suho vrijeme. Ipak za 1. i 2. maj možemo očekivati sunčane periode, ali i intervale u kojima će biti povremenih lokalnih pljuskova, i to naročito u poslijepodnevnim satima. Dakle, uzrok svemu tome jeste upravo ta nestabilna zračna masa koja će biti nešto istočnije od naših krajeva i koja će svojom cirkulacijom donositi vlažan zrak i inicijalizirati pljuskove u našim krajevima. Nešto bolje vrijeme možemo očekivati upravo iza prvomajskih praznika, tamo negdje između 4. i 5. maja. Dakle, na prvim danima mjeseca Ramazana trebali bismo očekivati stabilizaciju vremenskih prilika. Naravno, svakako spomenut ćemo da ovoga jutra po prvi put se bilježi pojava grmljavine za ovo proljeće u većem dijelu naše zemlje, a to vrijedi i za područje Sarajeva. Dakle, neka vam kišobran danas bude pri ruci, a narednog puta kada se vidimo, a to će biti sutra, govorit ćemo nešto više kakav nam
maj zapravo može biti, kakvi su prije bili majevi. I ono što bi za kraj možda još dodao jeste da interesantna je okolnost da su najtoplije temperature zraka, odnosno temperature zraka kad su se mjerile iznad 30 stepeni Celzijusa u aprilu mjesecu, zabilježene su u onim godinama kada su zabilježena najtoplija ljeta u Bosni i Hercegovini. Interesantno, svaka su se desila na zadnjoj dekadu mjeseca aprila. Recimo 2000, 2003, 2012 i 2013. Svako od tih godina imalo je ekstremno toplo ljeto. Šta slijedi u ovome ljetu, govorit ćemo svakako malo i sutra, ali ćemo fokus staviti na mjesec maj i očekivanu prognozu vremena kroz taj mjesec. Poštovani gledalci, ugodan ostatak ovog kasno proljetnog dana, jesenjeg dana, nazovite ga kako hoćete, uz preporuku da pripremite svoje kišobrane ukoliko izlazite na otvoreno. Ugodan ostatak ovog jutra, dana i doviđenja.